Srdačan pozdrav svima, dobrodošli u još jednu recenziju stripa. U ovom videu pričat ću o prvom broju Lazarus Sleda. Prva epizoda se zove Dvostruki identitet i to je strip talijanskog izdavača Star Comics. Ja imam hrvatsko izdanje Slobodne Dalmacije. Dakle, glavni lik stripa Lazarus Sled je Lazarus Sled. I prije nego što krenem pričati o priči ovog stripa, htio bih zapravo ispričati priču o kolekcionarima u Hrvatskoj i zašto je ovo dosta dobar strip za početak skupljanja stripova. Starija generacija baš i ne cini ovaj strip jer nije izlazio kad su oni bili klinici kad su to najviše čitali, tako da su cijene ovog stripa vrlo jeftine i nema ih toliko puno, ima ih 60 plus 3 ekstra izdanja, E, tako da je zapravo cijeli serijal možete nabaviti u pristojnoj očuvanosti za 300 kuna. Isplati li se e, kupovati taj strip? E, rekao bi da se isplati. Ova prva epizoda, čućete moje mišljenje o njoj e, i prvih par možda ono nisu baš najbolja, ali se ukupno gledajući cijeli serijal sigurno se isplati za 300 kuna je ono super cijena vratimo se mi na priču dakle priča kreće sa našim lazaru sledom koji je taksist u los Angelesu i on e, spašava jednu su djevojku od nekog čovjeka koji ju progoni on ju dovodi u svoj stan tamo rade ovo što vidite desno od mene i to je jedan od zaštnjih znakova zapravo lazaru sleda kao i djelan doga nakon što su proveli noć e, djevojka mu e, uspije pobjeći Dolaze mu FBI i pitaju ga je li vidio tu djevojku, on laže da ju nije vidio. Nakon nekog vremena plavo kosa djevojka se vraća Lazarusu i moli ga za pomoć jer ju je proganjaju neki tipovi. Lazarus ju naravno spasi i tu se djevojka pokaže kao da nije ona djevojka koju je prije spasio. Odmah nakon njenog spašavanja dolazi njena dvojnica, dakle sad smo sigurni u to da to nije ista djevojka od prije i e, ta kao zla inkarnacija te djevojke pogiba a Lazarus naravno opet završi radeći ono sa ovom dobrom, gdje mu ona prije spavanja ispriča priču o tome da je ona zapravo izvan zemaljac i da ne želi uvlačiti Lazarusa u njene probleme, bla bla. I sad naravno, nakon što su obavili svoj ples bez gača, zaspu, Lazarus kad se probudi, plave djevojke više nema, ostavila mu je samo oprošteno pismo, Ponovno, FBI-evci pričaju s Lazarusom, kažu mu da je to zapravo sve laž, da je bio nadrogiran, ali on je svjestan da je zapravo djevojka rekla istinu i da je ona zapravo izanzemaljka, da. Strip završava tako da Lazarus sled daje odkaz u Los Angelesu, seli se u New Yorku gdje će i dalje nastaviti raditi kao taksist. Dakle, priča bi bila puno bolja da su ostavili na nekoj razini gdje su te dvije plave djevojke samo blizanke ili nešto ovako je puno naivnije i time mi se strip manje sviđa iskreno. Volim paranormalne izvanzemaljske priče i zaplete i to sve, ali jednostavno nije bilo potrebe za tim u ovom stripu. Stripu bi dao ocjenu 2 da ostali elementi nisu super napravljeni, dakle sveukupna ocjena će biti trojka a to što mi se posebno sviđa u ovom stripu je to što je crtež gotovo kao da gledamo film i kadrovi u stripu. Kadrovi su impresivni jer kratkim sličicama ili jednostavno izduženim sličicama koje su preko cijele stranice dobijemo taj dojam akcije i ubrzanosti, fluidnosti i doslovno u par sekundi možete pročitati desetak stranica i to je zbilja odlično. Šteta što na kraju dolazimo do dijaloga koji je glupim zapletom pokvario uh, ukupan dojam stripa. Prije nego završim video želim još reći uh, nešto. Prva stvar je da uh, kroz strip Lazarus se prisjeća nekih stvari i u prvom i drugom broju nećemo još saznati što je to zapravo s njim bilo, ali E, saznajemo polako o njegovoj pozadini dakle to je zapravo sveukupna priča kroz serijal će biti e, o tome što je Lazarus radio o prošlosti i će neke likove iz prošlosti bla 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 Druga stvar koju želim reći je to da u svim stripovima ima puno referenci na pop kulturu i glazbu iz stvarnog svijeta, tako da ako vidite neke lirike u stripu da vam se sviđaju, uguglajte ih, vjerojatno se radi o pravoj pjesmi. I treća stvar je, pogledajte ovu sliku, to je reklama dakle, ovog izdavača Slobodne Dalmacije koji je izdao ovaj strip za svoju uh, seriju Spider-Man stripova izdali su ukupno 27 komada, ako se ne varam i priču nisu završili do kraja i prestali su izdavati, eto toliko o hrvatskim izdavačima. Hvala vam puno na pažnji, to je sve za ovaj video, idući tjedan ćemo pričati o Lazaru Sled stripu, drugi broj. Dakle, to je sve za ovaj video, hvala vam na gledanju i vidimo se sljedeći tjedan.